Oče náš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodina, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagdašnji slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Hrista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć i vijeka. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne glede naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, da bi joj mir jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke. Amen. Mir po Gospodnji bio vas da svaka. I
pomolimo se. Gospodine, blagovali smo kruh s nebeskog stola, molimo te po ovoj gozbi ljubavi, potakni nam srce da ti služimo u svoje braći. Po Kristu, gospodinu našem. Amen. Dragi nam Bože, nakon razgovora s vama i
Molim vas, razriješujem službe župnika u župama Mini Zakon, gdje ste bili imenovani na prvi broj 1259/2011 od 5. srpnja 2011. godine, te u smislu kanona 519. do 545. zakonika kanonskog prava, imenuje vas župnikom župe Uznesenja Blažene Djevice Marije u Pagu, s filijalama Gorica i Šimuni, sa svim pravima i dužnostima koji iz toga proizlaze prema normama zakonika crkvenog prava. Župe, nin i zakon predat ćete novom župniku Donijelku Ureti pred mojim predstavnikom Igorom Vikićem, biskupskim vikarom za pastora i pred dvojicom članova župnog ekonomskog vijeća prema dogovoru, o čemu ćete sastaviti zapisnik u tri primjerka. Župu vam s filijalama Gorica i Šimuni primit ćete od Gašpara magistra Dodića prema dogovoru pred mojim predstavnikom Igorom Vikićem, biskupskim vikarom za pastora i pred dvojicom članova župnog ekonomskog vijeća župe koja vam se povjerava. Neka to bude najkasnije do 22. kolovoza 2020. godine sa zapisnikom u primopredaje u tri primjerka. Budući da vas neće biti moguće uvesti u župničku službu, da vas doprati nadbiskup, ovim u smislu kanona 527. paragraf 1 daje oprost od toga postupka. No prigodom primopredaje župe i crkvenog inventara pred mojim predstavnikom položit ćete ispovjed vjere, zakletvu o vjernom upravljanju duhovnim materijalnim dobrima povjerenih vam župa, učinite to na dan vašeg prvog službenog nastupa kod pučke mise prije blagoslova vjernika. Tada predočite dekret u vašem imenovanju. Ne zaboravajte da dušobrižnički rad donosi ploda samo ako ga prati ustrajna molitva, požrtvovnost, radost služenja i radinost. Gospodin vas je učinio dionikom sluga svećeništva, on neka vas prati svojim blagoslovom i svojom pomoći, a pratit će vas i moje molitve, imajte stalno na pameti da kao vlasti neobrani duša radite za najuzvišenije ideale, slavu Božju i spasenje ljudi. Uz iskrenu zahvalu i pozdravu gospodinu, želim je punić nadbiskup. Zadar 13. srpnja 2020. godine. Sada će naš župnik položiti zakletvu vjernosti pri preuzimanju službe koju ima obavljati u ime crkve. Ja, Božo Barišić, primajući službu župnika u Pagu, obećavam da ću uvijek čuvati zajedništvo s katoličkom crkvom, bilo riječima koje ću govoriti, bilo postupcima. Svetu ću marom i vjernošću ispunjavati svoje obveze prema crkvi, kako sveopćoj, tako i mjestnoj, u kojoj sam pozvan na služenje po pravim propisima. U obavljanju svoje službe, koja mi je povjerena u ime crkve, poklaću vjere cjelovitim čuvati, vjerno predavati i osvjetljavati. Klonit ću se dakle svaku njemu protivnog nauka. Držat ću i njegovati disciplinu zajedničku svojoj crkvi, te paziti na održavanje svih crkvenih zakona, napose onih koje sadrže zakoni kanonskog prava. S kršćanskom ću poslušnošću pratiti što posvećeni pastiri kao autentični naučavatelji i učitelji vjere proglašuju ili kao upravitelji crkve ustanovljuju. Diecezanskim ću pak biskupima vjerno pružati pomoć da se apostolska djelatnost koja se ima provoditi u ime i po nalogu crkve odvija u zajedništvu te iste crkve. Tako bi pomogao Bog i sveta Božja evanđelja kojim se svojom rukom potiče.
Sad kad si popisao pravu, sad si naš. Hajmo jedan pjesak. Ovo sad ću ja sad govoriti, niko neće ti morati razumjeti. A on će razumjeti, niko žal će razumjeti. Prvo, nemoj bižati u pomaru. Drugo, na koliki skupu. Omladinu skupu. Uvijek se dogovaraj sa našim časnima. Suradnju sa župnim vijećem. Čuvaj ovu našu staru gospođu od velike crikve i da Boga što prije zazvona naša zvona. To nam je najvažnije. Mi ćemo ti svi pomoći ko god možemo. Ja i kao tvoj sutra svećenik, i kao pažanin, a i ovdje župno vijeće, ovdje su časne, ovdje ti naša Ivanka, vrati glavu. Svi pitaju kako da to dalje mislim. Tako da je dobra, vrati je sakristalka, ta nam je kona nekada će svi menja i sva mora ostati. Bogu hvala. Nećemo više duljiti, bilo je danas vidljivo i zanimljivo, jer ipak kad dođe nam župnik, mi vidimo da je drugačije. Takva nam je treba. Mudro je dosta. Amen. Bravo.